Kad bi sve prošlo kroz sito i rešeto i uštedjeli bismo za troškove hrane, pjesnik bi glasno digao glas u komešanju abnormalnom i ludom. Svojom zlom dušom biste li htjeli ušutkati tišinu što na kamenu piše, šuteći svoj krik u stihu kojim kiklop zavija? Otkinuli bi mu ozlijeđeno krilo, jer on piše o Božjim kreacijama, amputirali pjesme i tekstove, rime i katrene, osudili bi ga zatvaranjem u tamu tišine. Kao pjesnik kriv za rimu, ali u tisućama ljudskih oblika živi taj samotni pjesnik, dok ispisuje posljednje sjećanje na samrti stihovima besmrtne poezije. Tko ti je slomio bijela krila, krila bijelog galeba? Tko nam je bistre izvore zamutio, vrelo čistih duša?